Pogledaj nebo u vedroj noći. Pogledaj zvijezde koje stoje na svojim mjestima. Nepregledno prostranstvo u kosmosu koje naš um ne može ni približno dokučiti. Pogledaj smjenu dana i noći, godišnja doba koja dolaze svojim redom. Pogledaj ljudsko srce koje kuca bez naše naredbe, kap iz koje nastaje život, sjeme iz kojeg izraste ogromno drvo. Kako neko može povjerovati da je toliko sklada, preciznosti i ljepote nastalo bez ikakvog uzroka, bez mudrosti, bez stvoritelja? Kada vidimo kuću, znamo da je imala graditelja. Kada vidimo knjigu, znamo da je imala autora. Kako onda da pomislimo da je svemir neuporedivo složeniji od bilo čega što čovjek može napraviti, nastao bez ikakve volje i bez ikakvog plana? Bog nije samo onaj koji je stvorio svijet nekada davno. On je onaj koji ga održava svakog trenutka. On daje život, smisao i svrhu i zato čovjek nije slučajna pojava u beskrajnom svemiru. Čovjek, to malo stvorenje koje ima vrijednost, razlog postojanja i gospodara koji ga nije ostavio samog. A srce koje traži Boga, zapravo traži onoga od koga je i došlo. Uzvišen je i veličanstven naš stvoritelj. Nisi sam, nikada nisi ni bio.